Konstituira juća Skupština Posavskog kantona prekinuta je prije više od mjesec dana. Jedina je novost najava da će se nastavak dogoditi u sljedećih desetak dana. Ključ formiranja vlasti u rukama je HDZ-a 1990. Mnogobrojni dogovori i sporazumi na lokalnoj i na državnoj razini najavljivali su da će Posavina među prvima dobiti vladu. Međutim, nakon pokušaja konstituiranja u prosincu još se ništa nije dogodilo, a iz pobjedničke stranke tvrde. Ovako ne krajem ovoga tjedna, onda zasigurno sljedeći tjedan imati već sastavljenu i većinu u Skupštini Županije Posavske novog predsjednika, a i vladu Županije Posavske, pa evo po mom sudu negdje otprilike sigurno sljedeći tjedan. Prema tome znači da su dva HDZ-a uspjela postići dogovor. Čeka se još evo konkretni dogovori oko raspodjela pojedinih ministarstva, odnosno oko dogovora konačnoga, a to je politika koja je dogovorena na višoj razini, mi ćemo je samo provesti na terenu i to je to. I suprotnog bloka koji je najavljivao promjene tvrde suprotno. Postoji sporazum koji smo potpisali, nadam se da oni neće njega izigrati. Da je to jače od onoga što je potpisao Ljubić Čović. Ključevi za formiranje većine drži HDZ 1990. Ali oni još ne žele reći koji je sporazum za njih jači. Onaj na razini države sa HDZ-om BiH ili lokalni s HSS-om NHI, Posavskom strankom i HSP BiH.